Iako sada živi blizu mora, Barbara Jerković iz Slavonije već petu godinu zaredom svoju kućnu adresu mijenja za Dubrovačku, ali samo za vrijeme ljetnih mjeseci. Kad nas hotel primi, mi nadamo se da ćemo odraditi cijelu sezonu, ne idemo kući, ne. Ne isplati nam se ići kući. Iako stotinama kilometara udaljeno od svoje obitelji, raditi se mora, dodala je Jerković. Obitelj je ostala u Slavonskom Brodu, blizini jedno selo i tamo su i dobro njima, dobro meni. I dok neki godinama dolaze u Dubrovnik raditi, mladom kuharu s Pelješca ovo je tek prva godina. Počeo sam raditi 24. radiću do 39. kao pomoćni kuhar. Plate su redovne, dobra je plata, slobodni dani, godišnji i može se puno naučiti. Stvarno su svi za pokaza, kolegijalni, sve najbolje. Zarada je bitna, ali još važnije raditi posao koji voliš, istaknuo je Hladilo. Volim ovaj posao i može se puno toga naučiti, stvarno je sad prezadovoljno. Turistička sezona zapošljavanja u našoj županiji u odnosu na prošlu prvih šest mjeseci bilježi rast od 3,4%. Negdje smo na razini 3860 zaposlenih s naše evidencije, oko 1300 oni koji su došli organizirano putem zavoda iz drugih dijelova Republike Hrvatske, budući da ne možemo sve potrebe pokriti. Najtraženija zanimanja su i dalje u ugostiteljstvu. Najviše se traže poslovi konobara, gotovo nekih 15% ukupno zaposlenih u sezoni su poslovi konobara. Na drugom mjestu je prodavač koji izravno nije vezan za turizam, već za trgovinu. Međutim, trgovina je kompatibilna turističkoj djelatnosti, prema tome opet je izravno vezujemo za to. Nakon toga konobar, pomoćni radnici u kuhini, u restoranu, sobarice, čistačice itd. Prema najavama, Kazo i Jasprica ostaje za nadati se kako će se i ove godine ostvariti rekordne brojke zapošljavanja u turizmu.